zajednicom. Otvorenje novog izdanja škole u Žbandaju na istom onom mjestu na kojem se nalazila stara škola potvrda je toga da naš grad raste, a i njeguje i čuva sve ono što ga čini gradom koji volimo. Jedini smo u Istri s pozitivnim prirodnim prirastom. Grad smo s najmlađim stanovništvom, a uz ovu trenutno gradimo i novu osnovnu školu na Finidi. Veliki su to generacijski projekti kojima želimo ostvariti glavni cilj, a to je da sva porečka djeca imaju jednake vrhunske uvjete za svoje odrastanje i obrazovanje. Posjetit ću da smo nedavno Posjetit ću vas da smo nedavno za izgradnju kandidirali i vrtiće u Varvarima i Dračevcu na mjere sufinanciranja, kako bi razina kvalitete u predškolskom i školskom obrazovanju u Poreču bila jednaka. U Žbandaju smo tako u proteklih 6 mjeseci izgradili 4 učionice, medijateku, kuhinju, blagovaonicu, zbornicu i sanitarne čvorove. A uz ovaj objekt izgradili smo i manju sportsku dvoranu površine 200 kvadratnih metara, te parkiralište sa otprilike 40 parkirnih mjesta. Vjerujem da će ova lijepa, moderna i funkcionalna nova škola podignuti razinu kvalitete života u cijelom naselju, prije svega jer je ona naš zajednički projekt.